Evo, dobar dan svima, lijep pozdrav. Kao što ste već čuli od predsjednika Hrvatskog sabora, danas smo održali uže predsjedništvo sabora na kome smo razgovarali o danu obilježavanja Hrvatskog sabora, ali i o načinu na koji se radi na plenarnim sjednicama Hrvatskog sabora. Kao što je on već istaknuo, razgovarali smo, odnosno donijeli smo zajednički stav da u ovom trenutku ne idemo u izmjene poslovnika, ali da će se intenzivno po klubovima, u koordinaciji s klubovima raditi na obrisima novog poslovnika koji bi trebao dovesti do toga i do povećanja rejtinga samog Hrvatskog sabora, što bi značilo da rasprave u saboru budu sadržajnije, da taj rad bude kulturniji i da na kraju krajeva percepcija samih građana bude da ovdje jesmo zbog onog zbog čega trebamo biti, a to je bolji život njih, a ne da bismo se međusobno vrijeđali i skretali pažnju vrlo često sa sadržaja na način na koji se komunicira. Drugo, mi kao klub SDP-a očitovat ćemo se i o ovom prijedlogu instituta, odnosno potrebe za izmjenom instituta povrede poslovnika. To ste također imali prilike čuti, tri su ponuđena modela. Prvi je da sve ostane ovako kako jest. Drugi je da se potpuno ukine institut povrede poslovnika i treći je da se povreda poslovnika novčano kažnjava. Ono što vam ja mogu reći u ovom trenutku, da ako se malo pogleda moment kada su instituti povrede poslovnika počeli se zloupotrebljavati od strane zastupnika, to je bilo u onom trenutku kad smo izmijenili poslovnik, onemogućili replike na klubove, na izlaganja klubova zastupnika, ali i ograničili broj replika za svakog zastupnika na maksimalni broj po točki dnevnog reda 3. Tako da u toj situaciji smanjenja broja replika koja se onemogućila izmjenama poslovnika, zastupnici vrlo često posežu za institutom povrede poslovnika ne bi li zapravo replicirali drugima, što sigurno nije nešto što smo htjeli postići. E sad, koji je najbolji način da to izmijenimo i da to spriječimo, da ne onemogućavamo raspravu, pa čak i žustru raspravu u saboru, ali da se točno zna kada se koristi institut povrede poslovnika, to ćemo, vjerujem, uspjeti doći do pravog rješenja u konzultaciji s klubovima nakon što se svi očituju o tome. I treća stvar o kojoj smo razgovarali, a koja rasprava je potaknuta zapravo mojim zahtjevom 13. srpnja prema predsjedniku Hrvatskog sabora, u kome sam tražila da se usuglasimo svi mi koji predsjedamo sjednicom, znači predsjednik sabora i potpredsjednici, da se u slučajevima tada rapidnog povećanja seksističkih ispada u Hrvatskom saboru, kojima smo svjedočili da je u 7 dana bilo čak 3, pa smo tako imali prilike čuti da su zastupnice nakaze, za neke političarke koje nisu članice Hrvatskog sabora da su masne i debele, pa onda da su ono ni baba ni deda, da nisu nečiji tip. Inzistirala sam na tome da se striktno odredimo da u takvim situacijama koristimo onaj instrument koji nam stoji na raspolaganju, a to je stavak 4 članka 240 poslovnika koji kaže, ja ću vam ga pročitati, znači da se bez odgode odmah u takvim slučajevima izrekne opomena s oduzimanjem riječi, bez upozorenja. Jer, kako kaže sam poslovnik u stavku 4, opomena za oduzimanjem riječi izreći će se zastupniku i kada poziva na nasilje ili mržnju, odnosno kada vrijeđa hrvatski narod, vjerske, nacionalne i druge zajednice, spolne, rodne i druge skupine, te strane države i međunarodne organizacije i njihove predstavnike. Budući se rasprava o tom mom zahtjevu već vodila na prvoj sjednici predsjedništva prije jesenskog zasjedanja, kada nismo došli do zaključka, danas je to bila točka dnevnog reda i točka rasprave. Međutim, nismo se uspjeli usuglasiti oko toga da u tim slučajevima tih seksističkih ispada koji se povećavaju u Hrvatskom saboru, o kojima nismo svjedočili već 20 godina, od madraca, mudraca, više rađaj, manje pričaj, zbog toga što se zapravo ta komponenta htjela širiti na način da se pod govorom mržnje sankcioniraju na isti način i neke političke ocjene.
što je meni, a vjerujem i klubu SDP-a, bilo neprihvatljivo. Mislim, jer postoji razlog zašto je baš ova stavka poslovnika tu gdje je, jer se radi ipak o nekim ustavnim kategorijama i ne radi se o političkim ocjenama određenih zastupnika, nego se radi isključivo o uvredama na nekoj od ovih osnova koju sam vam spomenula. Stoga je zaključak po ovoj točki bio taj da će i dalje biti diskrecijsko pravo i diskrecijska procjena predsjedavajućega što učiniti u ovim slučajevima, ali ja sam uvjerena da nakon onog što se dogodilo u 7 dana krajem 6. mjeseca i početkom srpnja, da više neće proći nekažnjeno. Uvjerena sam u to, iako nismo donijeli ovakav zaključak koja je bila zapravo moja intencija. Mislim da više ovakvi ispadi seksistički, isključivo prema ženama, samo zbog toga što su žene, koje nemaju nikakve veze s ocjenom njihovog političkog rada, nego ih zapravo vrijeđaju na spolnoj osnovi, neće proći nekažnjeno i mislim da će od sad pa nadalje, to je moj nekakav dojam, biti ipak sankcioniranje opomenom s oduzimanjem riječi. To je ono što se tiče same sjednice ovog užeg predsjedništva. Ako imate neka dodatna pitanja, slobodno pitanje. Dakle, mislite da je ipak ovo urodilo plodom? Pa ja se nadam da nećemo biti u prilici uopće vidjeti je li urodilo plodom ili nije. Da je već sama pedagoška mjera bila i ta da je javnost iznimno senzibilizirana prema ovom pitanju, zahvaljujući između ostalog i vama medijima. I ja se nadam da uopće nećemo biti u prilici posezati kao predsjedavajući za ovim stavkom 4 članka 240, ali sam uvjerena ako kojom nesrećom do toga dođe, da će biti sankcionirana na taj način. Dobro, što se tiče ove tri opcije koje ste li skloni, da se nastavite stavom, kažnjavanjem, pa, gledajte, ja nisam za to da, kažem, naš klub će se očitovati o tome, nisam ja klub, i ne mogu govoriti prije nego li je provedena rasprava i prije nego li su doneseni zaključci. Ono što vam mogu reći u ovom trenutku, nisam sklona tome da se ukida institut povrede poslovnika. Jer ako stavimo na stranu ovu zlouporabu instituta povrede poslovnika kroz zapravo repliciranje, povreda poslovnika ima svoju logiku, imala ju i kad smo imali više replika kad se ona nije zloupotrebljavala. Znači, tijek sjednice je propisan točno, ponašanje vlade, sabora, saborskih zastupnika, predsjedavajućeg, klubova, procedure, sve je to zapravo propisano poslovnikom. I povreda bilo kojeg od tih prava, a ne imanje mogućnosti žaliti se na povredu procedura i prava i obveza koje su propisani poslovnikom, mislim da može dovesti do jedne pravne nesigurnosti i pravne praznine. Samo zbog toga što bojim se da bi zbog, ne znam, jednog odrska ubili cijelu svinju, sad ću to tako reći, ali mislim da bismo mogli napraviti više štete nego koristi. A ovo kažnjavanje, moram priznati da nisam tome sklona, zato što također postoje povrede poslovnika i povrede poslovnika. Postoje određene povrede poslovnika koje su potpuno opravdane, gdje se ukazuje zaista na pojedine stavke koje su povrijeđene. Tako da nisam sklona ni tome. Po tome ispada da sam najbliže ovome da za sada ostane sve kako jest, ali da u novom poslovniku zaista napravimo onako jednu korjenitu promjenu koja će pokušati od Sabora napraviti jedno mjesto gdje se zaista razgovara jednim kulturnim jezikom o sadržaju i o boljem životu građana u svim njegovim segmentima. Ali kada pogledate kvalitetu rasprava i zlouporabe povrede poslovnika i način ophođenja i komunikacije u prijepodnevnim satima i poslijepodnevnim satima, onda ćete vidjeti da je to nebozemlja razlika. Znači, u poslijepodnevnim ili večernim satima u sabornici ostanu zastupnici koji su istinski zainteresirani za određenu temu, koji mahom raspravljaju vrlo koncentrirano, stručno, argumentirano i mi tu nemamo nikakav problem sa zlouporabom poslovnika, s vrijeđanjima, ali u prijepodnevnim satima kada su između ostalog i vaša svjetla reflektora uperena u nas, onda to postaje borba za medijski prostor, borba za što lakši i jednostavniji put do javnosti, a u tom slučaju, mislim, i mediji, javnost, neki zastupnici vole određene prečice, vole ovako udarne naslove, a vi nažalost danas znate ako nekoga, tako je ispada, ako napravite eksces imate naslov, ne naslovnicu, ali imate naslov. Ne samo vezano za
Mi imamo i trećeg člana konačnog kraveina, Marin Zotkona, s obzirom da je model upravljanja ostao isti, mogu li se, mislite li da se može išta zapravo u konačnici promijeniti u upravljanju kompanije? Nijednom kadrovskom rješenju Andreja Plenkovića ne treba više vjerovati, jer njegova kadrovska rješenja su nas između ostalog dovela ovdje gdje jesmo i kad govorimo o INI. Najveće pljačke u povijesti Hrvatske. Tako da to sjaši Kurta da uzjaši Murta, meni uopće ne uljeva nikakvo povjerenje, niti tome pridajem ikakav značaj. Sve je isto, samo njih, odnosno njega nema. Što će biti sa novim ravnateljem vojne SOA-e, ko će se predsjednik inatiti? Ja se iskreno nadam da neće. Mislim, od toga nemamo ništa. Mislim, ovo je vrlo osjetljiv sektor, osjetljiv segment i traži brza rješenja u kome nema vremena za međusobna prepucavanja. Ja se nadam da neće biti i NATO ni s jedne ni s druge strane. Iako ako pogledamo nekakve povijesne momente kad sjetite se izbora predsjednika, odnosno predsjednice Vrhovnog suda, kako je to bio rat zapravo taština, gdje vlada je jedva nevoljko pristala na prijedlog predsjednika. Ja se nadam da to sad neće biti tako s druge strane. Sutra aktualac, predsjednik Jandroković misli da ste pogriješili što ga niste tražili prije dva tjedna i pitali resorne ministre o aktualnostima. A što je to što ste pripremili onda sutra za premijera? Pa pripremili smo puno konkretnih pitanja na koja ne očekujemo konkretne odgovore, jer je tako bilo uvijek do sada na aktualnim prijepodnevima. Na konkretna pitanja dobivali smo salve uvreda, poniženja, omalovažavanja itd. Tako da kad govorimo o ponašanju zastupnika u Saboru i o sankcijama koje bi trebale proizaći iz njihovog ponašanja, onda bismo trebali pogledati malo i ponašanje premijera prema zastupnicima, pa razmisliti malo i o tome. Pripremili smo niz konkretnih pitanja, mislim da nismo pogriješili, jer kada pogledate, zapravo ispada da su gotovo svi ministri u vladi Andreja Plenkovića statisti, a da je on jedini taj koji apsolutno upravlja svime. Vidite, i ovih dva dana ništa se nije moglo komentirati dok se on ne vrati u državu. Zapravo oni su zapravo ministri nisu bez portfelja, ali su bez potpunih ovlasti. I mislimo da sve ono što se događa u pojedinim resorima zapravo su pitanja koja trebaju biti targetirana Andreju Plenkoviću. S nestrpljenjem smo ga čekali i sutra ćemo ga s još većim nestrpljenjem jedva dočekati. Evo, ako nema više pitanja, hvala vam lijepa.